Marija Valdorta. Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Treća godina javnog djelovanja, svezak šesti, dio drugi, 143. poglavlje. Jutarnja propovjed u predgrađu na jezeru. Svježe je jutro kad se čeka da Isus izađe iz jedne kuće naselja na jezeru da započne svoje propovjedanje. Mislim da su ove noći stanovnici malo spavali, jer su bili potreseni čudesima koja su se dogodila i zbog radosti što imaju Mesiju u svojoj sredini, a i od volje da ne izgube ni časka njegove prisutnosti. San je kasno dolazio, jer su prethodili u kućama mnogi razgovori da bi se obnovili događaji, da bi se ispitalo da li je duh pojedinaca bio ispunjen takvom vjerom, nadom i ljubavlju koje odolijevaju svakom bolnom slučaju, što ih je učitelj hvalio i dao kao sigurno sredstvo da se od Boga postigne milost u ovom i u drugom životu. Svatko je bio pripravan da ide, prevladan strahom da bi učitelj mogao izaći na ulice i udaljiti se rano ujutro, a da oni ne budu prisutni pri njegovom odlasku. Tako su se kuće brzo otvorile da puste na ulice svoje stanovnike koji, čudeći se da se vide toliki, zapravo svi, pokrenuti istim mislima, govorahu sami sebi. Zaista je ovo prvi put da jedna jedina misao pokreće naša srca i ujedinjuje ih. Te su se s ovim novim dobrim bratskim prijateljstvom složno uputili prema kući koja je Isusa ugostila, te su je opsjedali bez buke, bez nestrpljivosti i neumorno, sa čvrstom odlukom da slijede učitelja čim izađe na ulicu. A mnogi, vrtlari, ubrali su rosnog voća iz svojih vrtova i drže ga u zaklonu od sunca koje izlazi, od prašine, od muha, pod pokrivalom od svježe lozovine ili širokog smokvinog lišća, iz čijeg među prostora vire rane jabuke, kao da ih je minijaturista oslikao, i ambra i oniks od grožđanih bobica, ili mekane trbušaste smokve svake vrsti, od kojih su poneke dobro zatvorene u delikatno ocvaloj kori na medenom smokvinom tkivu, a poneke su nabrekle i glatke, kao dobro izglačana svila i ukrašene kapljicom bisera na dnu, a poneke su otvorene kao na osmijeh s plavim, ružičastim, tamno-crvenim nitima, već prema svojoj vrsti. Ribari su pak donijeli u malenim košarama ribe, sigurno ulovljene u noći uz žrtvovanje sna, jer su neke još žive te otvaraju usta u zadnjim mučnim udisajima i u agonijskom prevrtanju, povećavajući srebrni ili tek ponešto plavi sjaj trbuha i leđa u kucajima disanja i slabog pračakanja, ležeći na stelji sivih i zelenih listova vrbe i topole. Jezero je međutim prešlo od fine mliječne boje koju osvit prelijeva u vode što izlaze iz noći. Od boje tako čiste i rekla bih anđelske, skoro zamišljene, tako lagano val otpočine na žalu, tvoreći jedva lagan šum kad se zarine u šljunak, u boju zore nasmijanu, većma ljudsku, rekla bih tjelesnu, koja užiže jezero prvim rumenilom od ružičastih oblaka, koji se odrazuju u jezeru koje opet postaje plavo u sigurnom svjetlu zore, koje nanovo počinje živjeti i kucati svojim malim talasima, što se kreću, što trče da se nasmiješe na obali iskičeni pjenom, te bježe da zaplešu s drugim valićima kraseći cijelo jezersko zrcalo, laganom svjetlom čipkom nabacanom na plavetnu svilu vode, što se raspoznaje od jutarnjeg glahora. A zatim evo prve zrake sunca koja kao sabljom presjeca vodu onamo prema Tarikeji, gdje je bila zeleno-plava zbog šuma koje se zrcale u njoj, a sada se pozlačuje i sjaji kao razbijeno zrcalo izloženo suncu, a ovo se zrcalo sve više širi
pretvarajući nove vode, koje su još plave, u zlato i topaz, poništavajući ružičastu boju oblaka što se odrazuju u vodi, opasujući kobilice posljednjih brodica koje se vraćaju s ribolova, onih koje prve izlaze, dok se jedra u pobjedničkom svjetlu sunca sad već izašlog, bijele kao anđeoska krila naspram plavetnilu i zelenilu neba i brežuljaka. To je prelijepo Galilejsko jezero koje me po izobilnom bogatstvu obala podsjeća na naše Lagodi Garda, a po mističnom miru na Trazimensko jezero, biser Palestine, dostojan okvir većeg dijela javnog života Isusovog. Evo, Isus se pojavljuje na pragu gostoljubljive kuće i smiješi se uzdižući ruke da blagoslovi ustrpljive građane koji ga očekuju. Mir bio s vama. Čekali ste me. Bojali ste se da ću pobjeći, a da vas ne pozdravim. Uvijek se držim svojih obećanja. Danas sam s vama da vam navijestim evanđelje i da budem s vama kako sam obećao. Da vam blagoslovim kuće, vrtove i lađe. Da se time posveti svaka obitelj i također da i posao bude blagoslovljen. Ipak sjetite se da moj blagoslov, da bi bio plodan, mora biti potpomognut vašom dobrom voljom. A vi znate kakva je to dobra volja koja mora prožimati jednu obitelj da bude sveta kuća koja ga prima. Muž u njoj treba biti glava, a ne despot, ni prema ženi, ni prema djeci, ni prema slugama, i u isto vrijeme mora biti kralj u biblijskom značenju riječi. Sjećate li se 8. poglavlja prve knjige o Samuelu? Starješine se izraelske skupe i odu u Ramu gdje je Samuel imao sjedište i rekoše mu: evo ti si ostario, a tvoji sinovi ne idu tvojim stopama. Postavi nam dakle kralja da nam sudi kao što je to kod svih naroda. Kralj, dakle, hoće reći sudac i mora biti pravedan sudac da ne bi bio s ratovima, zloporabama, nepravednim nametima učinio svoje podanike nesretnima u vremenu i kraljevanjem punom lagodnosti i grijeha u vječnosti. Jao onim kraljevima koji pomanjkaju u svojoj službi, koji zatvaraju uši na glasove svojih podložnika, koji zatvaraju oči na rane naroda, koji postaju sukrivci za bol naroda zbog nepravednih saveza, kojima hoće samo da jačaju svoju moć pomoću saveznika. Ali jao također onima očevima koji ne ispunjavaju svoju službu, koji su slijepi i gluhi na potrebe i pomanjkanja članova obitelji, koji su uzrok njezine sablazni i boli, koji prihvaćaju kompromise nedostojnih ženidaba samo da sklope savez s bogatim i moćnim obiteljima, a da ne razmišljaju da je ženidba dragovoljno sjedinjenje za uzdignuće i okrepu muža i žene, osim toga što je za podizanje potomstva. Ženidba je dužnost i služba, nije trgovina, nije bol, nije poniženje jednog ili drugog supruga. Ženidba je ljubav, a ne mržnja. Glavar dakle obitelji neka bude pravedan bez pretjerane strogosti ili zahtjeva, bez pretjeranog popuštanja ili slabosti. No ako biste imali birati između jedne i druge pretjeranosti, radije odaberite drugu, jer će vam o njoj barem Bog moći reći zašto si bio tako dobar i neće vas osuditi, budući da pretjeranost u dobroti već kažnjava čovjeka s prepotentnošću što ih drugi sebi dopuštaju nad dobrim. A za tvrdoću će vas Bog uvijek pokarati, jer je to pomanjkanje ljubavi prema najbližem od bližnjih. I žena u kući neka bude pravedna prema mužu, prema djeci i prema slugama. Mužu neka iskazuje poslušnost i poštovanje, utjehu i pomoć. Poslušnost
sve dok ova ne poprimi suštinu pristanka na grijeh. Žena treba biti podložna, a ne ponižena, degradirana. Pazite, supruge, da će vas za stanovita grešna popuštanja poslije Boga najprije suditi vaš muž koji vas je naveo na njih. Nisu to uvijek ljubavne želje, nego također i opit kušanje vaše kreposti. Ako u tom trenutku i ne razmišlja o tom, može doći dan kad će muž reći: moja je žena odveć sjetilna, i otud će postati sumnjičav na vašu bračnu vjernost. Budite čiste u braku. Učinite da vaša čistoća nametne vašem mužu onu suzdržljivost koju se ima prema čistim stvarima i da ima poštovanja prema vama kao prema sebi sličnima, ne kao prema robkinjama ili inočama što ih drže samo radi užitka i odbacuju ih kad im se više ne sviđaju. Kreposna žena, rekao bih žena koja i nakon vjenčanja zadrži ono nešto djevičanskoga u ponašanju, u riječima, u ljubavnim prepuštanjima, može ponijeti muža da se od sjetilnosti uzdigne do osjećajnosti, kojom se muž lišava požude i postaje uistinu ono jedinstveno nešto sa ženom, s kojom postupa obzirno, kao što netko postupa sa dijelom samoga sebe. A i pravo je da tako bude, jer je žena kost od njegove kosti i meso od njegova mesa. A nitko loše ne postupa sa svojim kostima i mesom, nego ih što više ljubi, pa se muž i žena kao prvi dvoje gledaju i ne vide se u svojoj spolnoj nagosti, nego se ljube po duhu, bez ponizujućeg srama. Žena neka bude ustrpljiva i majčinska prema mužu. Neka ga smatra kao prvog od svojih sinova, jer je žena uvijek majka, a muškarcu je uvijek potrebna majka koja je ustrpljiva, razborita, čuvstvena i koja tješi. Blago onoj ženi koja zna biti svome mužu drugarica, a ujedno i majka, da ga hrabri i kćerka da se dade voditi. Žena nek bude radina. Rad, sprečavajući maštanja, dobro čini poštenju, ne samo kesi. Neka ne muči muža ludim ljubomorama koje ničemu ne služe. Je li muž pošten, luda ga ljubomora tjera od kuće i stavlja ga u opasnost da padne u mrežu bludnice. Nije li pošten i vjeran, neće ga srdžba ljubomore popraviti, nego naprotiv držanje ozbiljno, bez mrkih pogleda i neotesanosti, dostojanstveno i ljubezno, još ljubezno, ono koje će učiniti da se zamisli i da dođe k sebi. Znajte ponovno zadobiti muža, kad vam ga je koja strast udaljila, svojom krepošću, kao što ste ga u mladosti osvojile svojom ljepotom. A da biste izvukli snagu u ovoj dužnosti i da se možete oduprijeti žalosti koja vas može učiniti nepravednima, ljubite i mislite na djecu i njihovo dobro. Žena ima sve u svojoj djeci. Radost, kraljevsku krunu u ugodnim časovima u kojima je stvarno kraljica kuće i muža, balzam u časovima žalosti u kojima nevjera ili koja druga mučna iskustva bračnoga života biju njezino čelo, a još više srce, trnjem njezinog žalosnog kraljevskog dostojanstva supruge mučenice. Toliko potlačene da se, rastavljajući se, žele vratiti svojoj obitelji ili naći naknadu u nekom tobožnjem prijatelju koji je željan žene, ali glumi da ima samilosti prema srcu izdane. Ne, žene, ne. Ona djeca, ona nevina djeca, već uznemirena, već prerano ražalošćena od domaćeg ambijenta koji više nije ni vedar ni pravedan, imaju svoja prava na majku, na oca, na utjehu jednog doma u kojem, ako i propala jedna ljubav, a druga je ostala budna da bdije nad njima.
Njihove vas nevine oči gledaju proučavajući vas i razumiju više nego vi mislite. I oblikuju svoj duh prema onomu što vide i što shvaćaju. Ne budite nikad sablazan svojoj nevinoj djeci, nego se sklonite u njih kao u tvrđavu dijamantnih ljiljana protiv slabosti tijela i zmijskih zasjeda. Žena neka bude majkom, pravednom majkom koja je ujedno i sestra i majka, te je ujedno prijateljica i sestra svojim sinovima i kćerima, i koja je uzor, primjer iznad svega i nad svime. Bdjeti nad sinovima i kćerima, ljubazno ih ispravljati, podupirati, učiniti da razmišljaju i sve bez davanja prednosti ikome, jer su svi rođeni od istog sjemena i iz istog krila, pa ako je naravno, ukoliko su dobra djeca, da budu voljeni zbog svoje radosti koju pružaju, također je dužnost da budu ljubljena, makar bolnom ljubavlju, i ne dobra djeca, imajući na pameti da čovjek ne smije biti stroži od Boga, koji ljubi ne samo dobre, nego i nedobre, a ljubi ih u nastojanju da ih učini dobrima, da pruži načina i vremena da takvi postanu, podnoseći ih sve do njihove smrti, pridržavajući sebi da bude pravedan sudac kad se čovjek više ne može ispraviti. A sada dopustite da vam kažem jednu stvar koja ne spada na ovaj govor, ali je korisno imati je pred očima. Mnogo se puta, i odveć mnogo, čuje reći da zli imaju više radosti od dobrih i da to nije pravedno. Prije svega vam kažem, nemojte suditi po prividu niti ono što ne poznajete. Privid je često varav, a sud je Božji skriven na zemlji. S druge strane ćete spoznati i vidjeti da je prolazno dobrostanje zloga bilo dano kao sredstvo da ga se privuče k dobru i kao plaća za ono malo dobra što ga i najgori može učiniti. Ali kad budete vidjeli stvari u pravom svjetlu drugoga života, vidjet ćete da je vrijeme radosti grešnika kraće od života jedne vlati trave izrasle u proljeće na žalu potoka koji ljeti presuši. Dok je samo jedan časak slave u nebu, zbog radosti što je daje duhu onoga koji je uživa, obilniji od najpobjedonosnijeg ljudskog života koji je ikad postojao. Nemojte stoga zavidjeti sreći grešnika, nego nastojite s dobrom voljom stići do posjedovanja vječnog blaga pravednika. I vraćajući se na temu kakvi moraju biti članovi jedne obitelji i stanovnici kuće da se u njoj na plodonosan način uzdrži moj blagoslov, kažem vam, djeco, da budete pokorni roditeljima, puni poštovanja, poslušni, da uzmognete biti takvi i prema Gospodinu, Bogu vašem. Jer ako se ne naučite biti poslušni malim zapovjedima vašeg oca i majke, koje vidite, kako ćete moći poslušati zapovjedi Boga što vam se govore u njegovo ime, ali kojega vi ne vidite ni čujete. I ako se ne naučite vjerovati da onaj koji ljubi, kao što ljube otac i majka, može zapovjedati samo dobre stvari, kako biste mogli vjerovati da su dobre stvari što vam bivaju rečene kao naredbe Božje? Bog ljubi, otac je, znate li? I upravo zbog toga što vas ljubi i što hoće da budete s njim, o draga djeco, hoće da budete dobri. A prva škola gdje učite biti dobri jest obitelj. Tu učite ljubiti i slušati i odatle počinje za vas put koji vodi u nebo. Budite dakle dobri, obzirni, poučljivi. Ljubite oca i kad vas ispravlja, jer to čini za vaše dobro. I majku, ako vas obuzdava da ne činite djela
koja prema svome iskustvu prosuđuje da nisu dobra. Poštujte ih ne čineći da se moraju crvenjeti zbog vašeg lošeg ponašanja. Oholost nije dobra, ali postoji također i sveti ponos, a to je ponos koji kaže: nikada nisam zadao boli svome ocu i majci. To što čini da uživate njihovu blizinu u životu, to vam daje mir nad ranom koju vam zadaje njihova smrt, dok suze koje sin uzrokuje da ih roditelj lije, natapaju srce zbog djeteta kao rastopljeno olovo, pa unatoč sveg njegovog nastojanja da ublaži tu ranu, ona peče. Peče i uvijek više peče kad smrt roditelja priječi sinu da dade zadovoljštinu. Oh, djeco, budite dobri. Uvijek budite dobri ako želite da vas Bog ljubi. Konačno, sveta je ona kuća gdje, po pravednosti gospodara, postaju pravednima također i sluge i radnici. Neka se sjete gospodari da njihov loš postupak ogorčuje i kvari slugu, a sluga neka se sjeti da njegov loš postupak ozlovoljuje gospodara. Neka svatko stoji na svome mjestu, ali s vezom ljubavi prema bližnjemu neka se popuni ona odjeljenost koja postoji između sluge i gospodara. Tada će kuća koju ja blagoslivljam sačuvati svoj blagoslov i Bog će u njoj prebivati. A isto će tako sačuvati blagoslov i po njemu zaštitu, lađe i vrtovi i oruđe za rad i ribolov. Kad budete radini na svet način u dopuštene dane i na svet način odani bogoslužju u subote, provodili svoj život kao vrtlari i ribari, i kad ne budete varali kod prodavanja i vaganja, te ne budete proklinjali rad, niti ga učinili kraljem svega života tako da ga pretpostavite Bogu. Jer ako vam posao donosi dobitak, Bog vam daje nebo. A sada idimo blagosloviti i kuće i lađe i vesla i vrtove i motike, pa ćemo zatim poći održati govor blizu Ivana prije nego li on pođe svećeniku. Jer ja se više neću vratiti, a pravo je da me on čuje barem jedan put. Uzmite kruh, ribu i voće. Ponijet ćemo to onamo u šumu i jest ćemo u prisustvu gubavoga koji je ozdravio, dajući njemu najbolje komade, da to bude svetkovina i njegovom tijelu i da se već sada osjeti brat među onima koji vjeruju u gospodina. Isus se uputi, a za njim narod iz predgrađa i ostali narod koji je došao iz susjednih gradova kamo su, možda u noći, pošli stanovnici iz ovog predgrađa da ponesu vijest da se Spasitelj nalazi na ovoj obali.